Može. Okay. Može. Dobar dan svima. Moje ime je profesor Domagoj Drenjančić iz KBC Osijek, mikrobiolog. Dakle, evo, pratite vjerojatno vijesti svih naših medija. Čuli ste da je broj novo zaraženih od jučer do danas porastao, što je na neki način bilo i za očekivati. Kako je stanje u našoj županiji, biti će javno obznanjeno na samoj preskonferenciji županijskog stožera civilne zaštite. Za očekivati naravno će taj broj s vremenom također rasti i mi nastavimo poduzeti sve mjere koje su moguće kako bismo spriječili. Da bismo to uspjeli, u tome ste najpotrebniji vi. Dakle, vaše podržavanje svih naputaka stožera civilne zaštite osigurat će uspješnu prevenciju širenja ovog virusa u populaciji. Držite se udaljeni jedni od drugih, nemojte nepotrebne kontakte imati, provodite redovitu higijenu ruku, također zaštitite, kišljete i kašljete i druge oko sebe, zaštitni način stavljanja maramice ili lakta. Budite oprezni u svakom trenutku. Ovo možemo svi zajedno sigurno pobijediti. Hvala svima koji pružaju potporu zdravstvenim radnicima, kako KBC-a, tako i drugim institucijama koji sudjeluju u ovoj zajedničkoj borbi protiv širenja virusa. Na nama je da se svi suprotstavimo tome i samo zajedno mi ćemo tako i uspjeti. S druge strane, htio bih se izvijestiti također da se šire kapaciteti za testiranje, kako u našoj županiji, dakle u Zavodu za javno zdravstvo, nastojimo ustanoviti također i u kliničkom bolničkom centru, time ćemo imati i bolji način borbe protiv ovog virusa. Evo, to bi bilo to ukratko. Nadam se da ste shvatili poruku, slušajte naputke kriznog stožera nacionalnog i pridržavajte se dosljedno i vjerno do samog kraja. Nemojte odustajati ni jednom trenutku, budite uporni i ustrajni. Hvala vam. Dobar dan, ja sam Denis Osić, ravnatelj Gradskog društva Crvenog križa Osijek. Gradsko društvo Crvenog križa Osijek od prvog dana se zapravo stavljeno na raspolaganje i sve svoje aktivnosti usmjerilo upravo u sprječavanje širenja koronavirusa. Niz mjera je postavljeno, otvoren je SOS telefon, broj je 494062 i mogu ga koristiti naši sugrađani stariji od 65 godina i svi oni kronični bolesnici i teško pokretne osobe, a koje nemaju obitelj ili neku treću osobu koja njima skrbi. Na taj telefon možete osigurati dostavu namirnica uz plaćanje, ne radi se o humanitarnoj pomoći, i dostavu lijekova. Naši volonteri će vam doći u vaš dom i obaviti tu nabavku za vas. Moram napomenuti svakako da će volonteri biti označeni prsucima Crvenog križa, da će se predstaviti da su iz Crvenog križa, kako ne bi bilo mogućih manipulacija i pojava osoba sa strane koje bi vas eventualno mogli prevariti. Također, svima onima kojima je teško sada u samoj izolaciji, ili u situaciji ako moraju ostati kod kuće, ne izlaze van, što je svakako preporuka, slobodno možete koristiti naš broj za psihosocijalnu podršku, broj je 0800 1188, i na tom broju ćete dobiti onu psihosocijalnu potporu koja je mnogima u ovim trenucima i potrebna. Zajedno sa stožerom civilne zaštite grada Osijeka razmatra se mogućnost još pojačano eventualno dostave toplih obroka. Za sada to obavljamo svaki dan preko 200 obroka na kućnu adresu naših korisnika, ali u slučaju potrebe prema odluci nacionalnog stožera i ostalih kriznih stožera u mogućnosti smo organizirati dostavu toplih obroka i za ostalo kućanstvo. Moram reći da pri tome primjenjujemo sve mjere zaštite i upute Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, kako prvenstveno zbog sigurnosti vas, naših korisnika, tako i naših djelatnika i volontera. Hvala vam. Može samo malo glasnije. Dobar dan svim Osjećankama i Osjećanima, sve vas srdačno pozdravljam. I prije svega u ime gradonačelnika, u svoje osobno ime, htio bih uputiti riječi jake podrške gradu Zagrebu uslijed jakih potresa tijekom jučerašnjeg dana i ovim putem reći da grad Osijek stoji na raspolaganju sa svim svojim raspoloživim resursima, s obzirom da smo svi svjesni koliko je grad Zagreb, Zagrebčani tijekom Domovinskog rata pomogao Osjećankama i Osjećanima. Velika riječ podrške i zajedno ćemo sve prebroditi. Nadalje, situacija u kojoj se nalazimo uslijed epidemiološkog stanja koronavirusa nije bezazlena, trebamo se pridržavati
strogo svih uputa, no htio bih izvijestiti kao načelnik stožera gradske civilne zaštite grada Osijeka o ključnim stvarima koje poduzimamo u gradu Osijeku. 17.3. stožer je službeno aktiviran i od tada do sada mobilizirali smo i aktivirali operativne snage grada Osijeka. Preko 200 ljudi iz naših operativnih snaga uključeno je u provođenje svih aktivnosti i mjera nacionalnog stožera. Naši operativne snage označene su prslucima civilne zaštite sa grbom grada Osijeka i na taj način će biti vidljive svim našim sugrađanima. Mjere koje su trenutno aktivne i koje provodimo u gradu Osijeku, to je da nastavljamo sa kontrolom rada svih onih objekata, odnosno pravnih subjekata koji nemaju dozvolu, odnosno imaju zabranu trenutno rada. Ono što nas čeka i što se desilo jučer, to je ukinut javni prijevoz, no mi smo već tijekom jučerašnjeg dana reorganizirali i zatražili suglasnost nacionalnog stožera te uveli vanredne autobusne linije samo za one nužne djelatnosti, tu prvenstveno mislimo na policiju, zdravstvene djelatnike, proizvodne djelatnosti, trgovinu i za sve one koje imaju dozvolu za rad i čije su posao neophodne za funkcioniranje grada, ali isto tako svih onih koji njihove usluge trebaju. Ono što ćemo dati uputu, to je da je potrebno da svi poslodavci navedeni izdaju iskaznice poslodavca ili potvrde kako bi ljude mogli sa posla i na posao prevoziti i kako bi se oni mogli identificirati. Evo, pozivam sve sugrađane da uistinu ovo ne iskorištavaju, nego da vanredne linije koriste samo djelatnici navedenih ustanova kojima je to nužno potrebno. Također, od danas ne radi nam više ni tržnica, niti poslovni prostori u sastavu tržnica koje se bave obavljanjem drugih djelatnosti. Također, stupila je na snagu i mjera strogog ograničavanja zadržavanja na ulicama i na drugim javnim mjestima, što će također uz pripadnike policije provoditi i naše operativne snage, znači preko 200 ljudi koji će raditi u timovima i u smjenama tijekom svakoga dana. Čeka se danas i odluka o mjeri zabrane napuštanja mjesta prebivališta, o čemu ćete biti pravovremeno obavješteni putem medija. Radimo na kontroli, odnosno da imamo evidenciju svih ulazaka i izlazaka iz grada Osijeka kako bi to proslijedili epidemiološkoj službi i na taj način kontrolirali potencijalno širenje zaraze. Mjere stožera civilne zaštite grada Osijeka koje smo u proteklom razdoblju donijeli, to je da smo postavili upozoravajuće trake na preko 145 dječjih i sportskih igrališta na području grada Osijeka, uključujući i otvorena vježbališta. Isto tako, zatvorili smo sve objekte kojima upravljaju športski objekti grada Osijeka. No ono što bi apelirao da i ostale općine i gradovi u našoj županiji učine to isto, jer svi znamo koliko na dnevnoj razini još uvijek imamo migracija i na taj način se može širiti virus. To moramo spriječiti. Osigurali smo također zbog većeg broja toplih obroka, odnosno dostave svima onima koji su nemoćni i stariji, mogućnost da Crveni križ koristi kuhinje dječjih vrtića s obzirom da su zatvoreni i na taj način smo u budućnosti osigurali da neće biti problema i sa povećanim brojem toplih obroka koje ćemo dostavljati našim sugrađanima kojima je to potrebito. Također, od 23.3. odnosno od danas donijeta je odluka o ukidanju naplate parkinga na području cijeloga grada, s obzirom da je grad Osijek ima koncesionara u dogovoru i s obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, navedena mjera trajaće 30 dana, naravno s mogućnošću da se produži i u narednom razdoblju. Također, uputili bi još nekoliko preporuka prema našim sugrađanima. Prvo se odnosi da ćemo uputiti na sve stambene upravitelje u gradu Osijeku, ali isto obraćamo se i predstavnicima stanara da stave obavijesti da se liftovi u stambenim zgradama koriste na način da se ili osobe voze pojedinačno ili da se voze isključivo sa osobama iz užeg kruga obitelji. Također, da liftove manje koriste ukoliko je to moguće kada izlaze van iz stana, odnosno kada silaze niz stepenice. I također, još jedan veliki apel da se ne iskorištava i da, s obzirom da imamo zabranu na neki način ograničenog kretanja, da se ne radi na tome da onda imamo privatne posjete kod kuće, ali u tom slučaju nismo puno toga niti napravili.
Također, svim djelatnicima gradske uprave, gradskih poduzeća i trgovačkim društvima i ustanovama dali smo konkretne preporuke, smanjili opseg rada, ali naravno osigurali sve ono što je potrebno da gradske službe, gradske tvrtke i ustanove funkcioniraju, ja bih rekao, u ovom trenutku u hladnome pogonu. Također ćemo danas na web stranici grada objaviti i novi mail koji je domene, znači infostožer.cz@osijek.hr, na koji će svi naši sugrađani moći uputiti sva pitanja ili sve nedoumice koje imaju kako bi mogli što prije odgovoriti. Što se tiče još gradskih poduzeća koje je bitno za funkcioniranje grada, možemo reći da Unikom i dalje radi redovit odvoz otpada i dalje se odvija prema planu kao što je to bilo i do sada. Također nastavljamo i sa održavanjem javne higijene, a naravno da će to biti u posebnom režimu usklađenom sa trenutnom odredbom o korištenju javnih površina. Ono što ćemo obustaviti, a to je privremeno narudžbu izvanrednih odvoza otpada, to prvenstveno mislim na glomazni otpad i kontejnere, i to se odnosi za fizičke osobe, a isto tako što moramo napomenuti da smo u fazi pripravnosti naša zimska služba, s obzirom da je ovaj tjedan najavljena mraz, poledica i snijeg, tako da smo se i na to pripremili. Što se tiče ukopa, postupili smo po svim mjerama sukladno nacionalnom stožeru. Znači, svi pogrebi održavaju se samo isključivo u užem krugu obitelji, nema dostave cvijeća niti glazbe i naravno na svim osmrtnicama ne smije biti navedeno mjesto i vrijeme održavanja samoga pokopa. Moj apel, s obzirom da se nalazimo u trenutnoj situaciji koja je, ponovit ću, jednostavna, s druge strane zahtjevna, moramo biti odgovorni prema sebi, prema svojim obiteljima, prema svojim prijateljima, poznanicima, prema svim sugrađanima, jer jedino na taj način možemo spriječiti ono što je pred nama, a to je da je lokalna transmisija samoga virusa, odnosno zaraze, na nivou Republike Hrvatske krenula i tu moramo biti aktivni, pristupiti suzbijanju i jedino svi zajedno možemo spriječiti daljnje širenje i vratiti život u normalu. Hvala vam. Ako imate još bilo kakvih pitanja, možete ih ovdje u komentar ostaviti i odgovorit ću vam odmah po završetku konferencije.